sadašnjem stanju, a vezano za ovaj veliki požar koji je izbio u Zaprešiću što se tiče skladišta tvrtke Ekoflor. Dakle, nema više otvorenog požara, no još uvijek se obavljaju određene radnje od vatrogasaca i ovaj to će se činiti sve dok ima imalo dima. Nakon toga će predstavnici policije vršiti svoje očevide. Što se tiče kontrole čestica u zraku, koncentracije i kvalitete, dakle, tu su odmah izašle na teren nadležne službe, odnosno inspekcija Državnog inspektorata, a isto tako ovlašteni ispitni laboratorije, u ovom slučaju Nastavni zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar. Dakle, potvrđeno je već javno da kad govorimo o koncentraciji nije bilo razina bilo kojih čestica iznad onih graničnih, a što se tiče same kvalitete, dakle, zato će trebati još dodatne analize koje se rade i o rezultatima kojih će nadležni izvijestiti javnost. Ministrica, nešto više od posljednjih godinu dana, nažalost, nije ovo jedini slučaj. Znamo za slučaj iz Osijeka, iz Oroslavja. Hoće li se možda nešto raditi u domeni zakona, propisa, da se nešto postroži? Pa, dakle, ja bih rekla da mi imamo dobru regulativu što se tiče znači gospodarenja otpadom, a uvijek je moguće razgovarati o napređenju, pa smo u tom smislu imali i prve razgovore sa nekim drugim tijelima u sustavu. No, regulativa je prilično dobra, usklađena je sa svim propisima, s pravnom stečevinom koju smo trebali preuzeti i nadležne službe je trebaju provoditi i provode. Jeste li informirani vezano za slučaj Fat and Plastic Recycling u Vrgin mostu, koji usprkos svim prijavama i kaznama i dalje radi, mještani su organizirali prosvjede, kažu da u tvrtki nema dimnjaka i filtera koji su potrebni za obradu te vrste plastike, da se širi smrad i strahuju za svoje zdravlje. Dakle, što znate o tom slučaju? Je li novo formirano ministarstvo nadležno bilo što postupati i jesu li stigle do vas prije? Dakle, upoznata sam sa slučajem. Imali smo i određene upite medijske, a isto tako bila su i postupanja nadležne inspekcije Državnog inspektorata. Treba reći da što se tiče dozvola, za ovu vrstu dozvola nadležni su upravni odjeli u županijama. Ministarstvo izdaje dozvole za opasni otpad. U ovom slučaju nije riječ o toj kategoriji. Ono što bi moglo ministarstvo, ukoliko se ostvare uvjeti, a još ćemo takve prijave sve treba ozbiljno sagledati, ministarstvo može dodatno raditi upravne nadzore. Upravni nadzor ne znači oduzimanje dozvole, zato je ovlašten Državni inspektorat. Upravni nadzor se provodi u pravilu nad tijelima koja izdaju određene dokumente, ako se ocijeni od strane stručnih službi da je to potrebno. Kažete uvjeti za upravni nadzor, koji su to uvjeti? A postoje određeni, dakle, određeni uvjeti iz propisa, dakle, tu postoje određena, koliko sam ja sad vidjela, neću biti možda dovoljno precizna, određena i različita razmišljanja u pogledu, evo, u ovom konkretnom slučaju, da li su nastupili uvjeti koji se tiču prava i materijalno prava, postoje različita razmišljanja. Evo, ja mogu sada prenijeti svoje iskustvo iz Ministarstva poljoprivrede, potpuno poštivajući rad tijela u sustavu, autonomiju i lokalne i područne samouprave, ukoliko se takvi nadzori zahtijevaju, vjerojatno nije loše uspostaviti koordinaciju, pa ih i provesti kako bi se, evo, sustav mogao argumentiranije javnosti prezentirati, no sagledat ćemo situaciju sa stručnim službama. Konkretno, opet, ako se vratimo na ovaj požar koji je bio u Zaprešiću i nije jedini takav, kažete, propisi su dobri, u skladu su s regulativama. Yes. Jedna stvar je slovo na papiru, a očigledno druga stvar je stanje na terenu. Opet imamo situaciju da hidranska mreža
nije funkcionirala u okolici. Pa onda smo imali dosadašnje slučajeve gdje je bilo, gdje su ta reciklažna dvorišta bila pretrpana većom količinom plastike nego što je dozvoljeno. Je li onda, ako nije problem u regulativi, je li problem u inspekcijama? Trebaju li inspekcije raditi revnije svoj posao da kažnjavaju one koji ne poštuju to? Pa ja to ne bih rekla. Rekla sam dakle da su propisi prilično dobri, a da uvijek možemo razmotriti, trebamo da li ih je potrebno unaprijediti. Što se tiče provedbe, dakle, rekla bih da Državni inspektorat Republike Hrvatske, tako je moje iskustvo i uvid, radi svoj posao. Vidjeli smo i kad je bio požar u Osijeku koliko puta su primjerice bili u nadzoru. Ovdje su odmah izašli na teren. Idemo pričekati rezultate izvješća i onda ćemo zajedno sagledati što još možemo bolje svi skupa napraviti. I u regulativi i u provedbi. Kako onda ima toliko propusta ako inspektorat izlazi na teren, gleda stanje? Ali mi još u ovom slučaju ne znamo koji su točno bili propusti. Inspekcije moraju završiti svoj posao i izvijestiti javnost. Samo još jedno pitanje vezano za požar. Znamo li u ovom trenutku postoji ikakva posljedica, odnosno posljedice na okolna poljoprivredna zemljišta uz Prane? Ispitivat će se i tlo kako se to uobičajeno radi. Dakle, rekao sam što se tiče koncentracija, one nisu nigdje premašile granične vrijednosti i tako je javnost izvještena. Međutim, potrebno je i ta se ispitivanja rade, a analize nisu još uvijek gotove, pogledati dodatno i kvalitetu zraka, dakle ne samo koncentraciju nego i sadržaj, jer i tu postoji jedna opasnost od lebdećih čestica, a ti nalazi ne mogu odmah biti gotovi i paralelno se dodatno rade sukladno i uputama analize tla i opasnost eventualno za zdravlje zbog poljoprivredne proizvodnje. Tako se radilo u Osijeku, tako se mora raditi i ovdje. Pa sukladno iskustvima dosadašnjim, takvi rezultati su dostupni između 7 do 10 dana najdalje. Mi smo, sjećam se u školi, kad bi išli u školu van mjesta stanovanja, zvali smo se učenici putnici. Tako da, evo i vi ste, ajmo tako nazvati to, ministrica putnica koja nije iz Zagreba. Kako je riješeno vaše stambeno pitanje u Zagrebu? Onako kako su obavještavali i mediji. Dakle, ja sam prijavljena na boravište na 2016. godine u Zagrebu, te sam korisnik stana državnih nekretnina. Ja sam prije toga radila i 6,5 godina u Dubrovniku. Dubrovnik je bio 100 km udaljen od Ploča u kojima sam živjela i vraćala sam se kući na dnevnoj bazi. Kako onda komentirate ovaj slučaj iz SDP-a u kojem saborska zastupnica na 65 km udaljenosti traži smještaj u Zagrebu? Pa propisi su tu, čini mi se, jasni. 50 km je granica, dakle ja u ovom trenutku mogu govoriti o propisu i možemo se očitovati, čini nam se da netko poštivao propis ili ne. Što se tiče putovanja, navela sam svoj primjer, ja sam se 6,5 godina vozila kući.